pre svega da izrazim svoje zadovoljstvo zato što sam ovde danas sa mladim ljudima. Čast izuzecima, ima nas nekoliko iz te starije generacije, ali drago mi je zbog toga što sam ja ceo svoj radni vek upravo provela na poslovima, znači zaštite porodilja na neki način i trudnica i dece pre svega, a znamo normalno kako nam dolaze deca. Tako da želim da pozdravim pre svega naše partnere iz Bugarske, sa kojima smo imali dobru i lepu saradnju tokom godine dana ovog projekta, da pozdravim sve prisutne i dečiju zaštitu i mlade trudnice i lekare koji rade na call centru i doktora koji je negde bio njihov i mentor i čovjek koji je puno doprineo da ovaj projekat uspe, naravno opštine Pirot i predstavnike opštine Pirot i značajne kancelarije za lokalni ekonomski razvoj iz kojih sve ovo ne bi ovako funkcionisalo. Sve prisutne, kaže i mlade mame koje su ovdje sa nama, buduće mame, i želim da evo kroz neko kratko upoznavanje u vezi sa projektom, kako je tekao sam projekat, da prosto uđemo u priču o projektu, a kasnije, ukoliko ima pitanja, diskusije, gdje ćemo spremni na izvanašnju. Par rečenica reći je u stvari odakle ideja za realizaciju ovakvog jednog projekta. Opština Pirot je već poznata po unazad par godina po aplikacijama i realizaciji projekta iz fondova Evropske unije. Program prekogranične saradnje je krenuo još davne 2007. godine, za nas davne, pošto je od te 2007. godine mnogo projekata realizovan. Mi smo, zahvaljujući ovom prekograničnom programu, uspjeli da dobijemo, znači napišemo prvo projekte, a onda ih i realizujemo u vrednosti od 1,5 milijuna evra. To je zaista jedna impozantna suma, posebno u ovim vremenima kada je teško naći budžet za realizaciju bilo kakvih ideja, znači naročito infrastrukturnih ideja, a onda svakako i ovih koji nisu toliko česte, ali su zaista dobre. Što se tiče ovog projekta, to je inače sedmi, odnosno šesti projekat, sedmi smo dobili nakon toga, koji je apliciran i odobren od strane upravljačkog tela programa prekogranične saradnje koji ima svoju kancelariju. Svi ste na Severozapadna Bulgarija, koju predstavljavam dnes pred vas tu, se zanimava s mnogo dejnosti i različni predимно-европейски проекти, строение на пътища, реконструкция на читалища, най-разнообразни дейности, които в крайна сметка водят към едно и също нещо. И това е стимулиране, подобряване на околната среда, подобряване на средата, в която живеем по-точно. А това води до едно нещо и то е увереност от младите хора, и не само от младите хора, за бъдещето. Околната среда, средата, в която живеем, е това, което ни кара да се чувстваме спокойни, да правим семейства и съответно да правим деца. Когато сме несигурни в собственото си бъдеще, няма начин, който да няма дейност, която да ни накара да на сила да го направим това нещо. Този проект е първия по рода си с конкретно такава насоченост, а именно да стимулираме, да подпомогнем младите майки. И също си хората, които плануват да направят тази стъпка в своя живот.